Baš nitko od koje navraća u klub kod Dragana Kovačevića ne vidi ništa sporno, ni aktualni, ni bivši predsjednik države, ni ministri. Sve se svelo pod ugodna druženja, no klub je radio vrijeme lockdowna, što otvara cijeli niz drugih problema. Uključujemo sada uživo Dražena Orešćanina iz Glasa poduzetnika. Dobar dan i dobrodošli u Newsroom. Dobar dan. Vi ste već reagirali na ove informacije da je famozni klub radio i u vrijeme lockdowna i tražite ostavke svih ministara, pomoćnika, državnih tajnika koji su tamo bili u vrijeme najrigoroznijih mjera zbog COVID-19. Što je tu sve po vama sporno? Pa tu su sporne tri stvari. Prva stvar je to što su svako ko je bio u klubu za vrijeme lockdowna, dok su svi ugostiteljski objekti u Hrvatskoj, trgovine i maloprodaja bili zatvoreni, je kršio mjere. Druga stvar koja je tu problematična je to što netko ko je u izvršnoj vlasti i ko vidi da se krše mjere, to treba prijaviti nadležnim institucijama kako bi one mogle reagirati. I treća stvar je jednostavno taj jedan odnos koji je na taj način licemjeran, gdje u stvari jedna pravila vrijede za građane ove države i za poduzetnike, a druga pravila vrijede za one koji su na vlasti i koji se okupljaju u takvim klubovima. Dobro, neki ministri su bili, ali ne recimo u vrijeme restrikcija. Bivši predsjednik je rekao da su se pridržavali distance, možda i jesu, ali kako sad možemo to uopće provjeriti? Pa ja mislim da se to može provjeriti prilično jednostavno. Dakle, iznad ulaza u Slovensku 9 postoji nadzorna kamera koja je snimala tko je sve bio u klubu. USKOK je cijelo vrijeme to nadzirao. Ja vjerujem da ćemo mi imati u javnosti konkretne informacije da li je zaista neko vrijeme lockdowna bio tamo i da će te vijesti doći do novinara vrlo brzo ukoliko je neko zaista bio tamo. Dobro, neko kaže ali da čak tako, i ne osporava svoj dolazak u vrijeme. Zvuči nevjerojatno da... Recite. Pa zvuči isto nevjerojatno da niko od njih nije vidio brojač novaca tamo, da nikome nije bilo sumnjivo da nema fiskaliziranih računa. Dakle, čak i da nije bio lockdown, to su neke stvari koje ne možeš ne primijetiti. Mm-hmm. Državni inspektorat kaže da oni nisu išli u provjeru tog objekta jer uopće nema prijavljenu ugostiteljsku djelatnost. Nitko u blizini tog kluba nije znao, barem tako tvrde, da se u tom prostoru uopće odvijao takav tip druženja. Što kažete? Kako je to uopće moguće? Dakle, visoki državni dužnosnici, ministri, bilo je tamo prometno očito svakoga dana i da niko ništa nije posumnjao, kažem, uz ove sve probleme sa, što ste vi spominjali, fiskalizacijom, načinom na kojim se donosila ta hrana i piće? Dakle, definitivno to nije posao državnog inspektorata. Državni inspektorat ide u inspekciju svih objekata i gospodarskih subjekata koji su prijavljeni i koji su registrirani za djelatnost. Ovo je mjesto gdje je treba reagirati MUP. Dakle, to je ono rad na crno, obavljanje neprijavljene djelatnosti i to je nešto što se treba adresirati bilo kroz kriminal, bilo kroz gospodarski kriminal. Dakle, tu ja potpuno razumijem inspektorat da inspektorat nije intervenirao zato što inspektorat nema temeljem čega intervenirati, nema temeljem čega doći na mjesto koje ne postoji, koje nije legalno. Dakle, ne znam, nekakva, ne znam, da se napravi ilegalna kockarnica ili da se bavi neko, ne znam, najstarijim zanatom na svijetu koji isto nije legalan, pa neće mu inspektorat doći, policija će mu doći. Da, u svakom slučaju očito da svi posjetitelji koji su tamo bili, barem ovi državni dužnosnici, trebali su tako nešto prijaviti. Znamo, kažem, da se jelo, da se pilo, da to sve bilo bez računa. Neki od njih kažu da se hrana naručivala izvana. Umjesto kluba kao mogli su organizirati druženje u nečijem domu, ništa to ne dokazuje da je tu bilo nekako kršenje zakona. Pa naravno, mislim, nije ni sumnjivo da neko ima brojač novaca na šanku, nije ni sumnjivo da neko ulazi sa vrećama gotovine, nije ni sumnjivo da neko ima 7,5 miliona kuna u prtljažniku automobila.
Ako ja kad to gledam i kad gledam sve te informacije, meni to više gleda kao da gledam, ne znam, narkose na Netflixu, nego da gledam što se dešava u državi članici Evropske unije. Slučaj sa bivšim predsjednikom uprave Janafa pokazao je očito i sve pukotine u načinu na koji se u javnim tvrtkama kadrovira, kako se zapošljava, kako se namještaju javni natječaji, kako posluju neki privatni poduzetnici koji imaju političke veze. Vidite li vi uopće u ovom cijelom koruptivnom kupusu neko rješenje? Pa vidim, da. Rješenje bi bio kompletan reset cijelog sustava. I ono, koristiti uopće riječ poduzetnik za ljude poput Peteka i onih koji žive isključivo ono, na račun mita i korupcije i na račun izvlačenja novaca na javnim natječajima iz javne uprave. Dakle, nazivati njih poduzetnicima je ono, sramota za poduzetnike koje rade pošteno. Koliko, ono isto koliko je uopće u Hrvatskoj pošteno moguće raditi? Bitno. Recite. Htjela sam vas pitati, vi sad kažete Petek sramoti cijelu poduzetničku strukturu, ljude koji se pošteno bave tim poslom, ali koliko je uopće u Hrvatskoj moguće poslovati onda pošteno? Apsolutno. Dakle, prva stvar koju smo mi napravili je da smo pogledali u naše članstvo da li možda je on neku svoju firmu prijavio članstvo da ga izbacimo iz članstva. Na svu sreću nije. Dakle, ono, i ja vjerujem da ljudi poput njega i firme poput njegove firme uopće nisu članovi udruge Glas poduzetnika. U Hrvatskoj je moguće raditi pošteno, ali oni koji rade pošteno prvenstveno ne rade sa državom i sa javnim institucijama. Dakle, vi imate jako puno, ne znam, i IT firmi koje poput recimo poslovne inteligencije koje rade primarno za izvoz. Imate naravno firme koje se bave turizmom, ugostiteljstvom i stvarima koje su vezane za krajnje korisnika. I naravno da oni, ne znam, frizeri, usluge razne, naravno da svi oni rade pošteno. Ali činjenica je da kroz javne nabave i kroz troškove javnih poduzeća godišnje prođe oko 70 milijardi kuna i da tu ima nevjerojatno puno prostora za makinacije. Dakle, tu se radi o procjenama koje je radio Transparency International. Dakle, od 10 milijardi kuna pa na više godišnje nestane u mitu i korupciji. I ono što je u stvari najtragičnije, dakle, Dragan Kovačević je bio na čelu Janafa 15 godina, koliko je tu bilo 8. Nabava, koliko je zamračeno 8, ok. Koliko je zamračeno novaca na taj način i koliko takvih kao što je Dragan Kovačević još uvijek ima u svim javnim poduzećima, dakle ne samo na državnoj razini, nego i na lokalnoj razini. Dobro, sad neko ko je bio dobar sa gospodinom Kovačevićem kaže pa nije on bio bez veze na čelu Janafa jer je ostvarivao jako dobre poslovne rezultate. Dakle, tu brojke isto ne lažu, dakle on je vodio je prilično uspješno Janaf. Kad pogledamo ova ostala zapravo javna poduzeća, vidimo da tu ima svega i svačega. Zapravo možemo čak i reći da premalo znamo o rezultatima, načinu poslovanja. Nekako je to sve palo u drugi plan i ne znam koliko se zapravo javnosti bilo tko u ovoj državi bavi time, ali znamo da je to uvijek nekako pogodno mjesto da se smjeste određeni politički kadri. Sad kažem gospodinu Kovačeviću na ruku ide to što je ostvario neke rezultate. Mislim, pa gledajte, vi ne možete to gledati van konteksta tržišta. Dakle, Janaf na tržištu, ko je njemu konkurent? Apsolutno niko. Dakle, to je tržište na kojem su oni monopol. Ko je konkurent Hrvatskim šumama, ko je konkurent Elektroprivredi u proizvodnji struje? Dakle, vi ne možete tu imati nekakav kontekst da kažete ono, nešto je uspješno. Vi možete vidjeti koliko je zarađeno i koliko je potrošeno, ali ne možete vidjeti da, ne znam, ako postoji 2000 zaposleni, da njih 500 uopće ne dolazi na posao, nego su, eto, uhljebljeni zato što su tamo došli po političkoj vezi i dobivaju nekakve novce i, ono, i koliko su nekakve javne nabave preplaćene. Mislim, lako je biti dobar,
i kvalitetan i profitabilan ako si monopolist na tržištu, ako nemaš konkurencije. Hvala vam. Nije to nikakvo mirelo. Hvala vam puno na ovom uključivanju u Newsroom i na vašim pojašnjenjima i stajalištima i gostovanju u Newsroom. Nema na čemu. Pozdrav vama, pozdrav svim gledateljima. Mi odlazimo na kraću stanku. Nakon toga dalje se bavimo analizom cijele ove koruptivne afere, odnosima između premijera i predsjednika države. U studio nam stižu politički i komunikacijski stručnjaci. Ostanite s nama.